Pa rekao bih da je vrlo sličan. Mi nekakve omjere vladajućih i oporbe imamo otprilike slične. Ovo je do sada bilo zagrijavanje, dakle nije bilo puno pravih, velikih, složenih zakonskih prijedloga do sada, tako da u pravom ritmu ovaj saziv Sabora će početi tek od 15.9. Sastav, dakle, otprilike sličan. Međutim, isto tako istaknut ću da opet nećemo imati normalan radni ritam gdje će fokus Sabora i saborskih rasprava biti meritum zakonskih prijedloga i drugih stvari koje se nalaze u Saboru, nego ćemo mi već 15.9. biti u punoj kampanji za predsjedničke izbore. Odmah po okončanju predsjedničkih izbora de facto bit ćemo u punoj kampanji za lokalne izbore koji će biti u svibnju sljedeće godine, a onda opet je neko ljeto na vidiku, pa paradoksalno ispada da ćemo normalan saborski radni ritam imati tek od 15.9. 2025. godine. Ali šta ćete, navikli smo da se i uvijek ta neka predizborna i kampanjska koplja lome i preko rada Sabora.